Dragi učenici, dobrodošli u Školu za život, video lekciju iz predmeta informatika. Ja sam Alen Lovrinčić, u ovoj ću vam video lekciji objasniti osnovne pojmove vezane uz složenost algoritama. Nakon ove ćete lekcije moći procijeniti koliko je neki algoritam dobar. Između dva ćete algoritma koji rješavaju isti problem moći izabrati one koji je bolji, odrediti koja je to naredba koja je značajna za vrijeme izvođenja algoritma, prepoznati linearnu i kvadratnu složenost algoritma, te uočiti kako oblik podataka utječe na vrijeme izvođenja algoritma. Kada izgradimo neki algoritam, kako možemo reći koliko je on dobar? Što treba mjeriti kako bismo to odredili? Isto tako, ako imamo dva algoritma koji rješavaju isti problem, kako ćemo odrediti koji je od njih bolji? Svakako, možemo izmjeriti koliko je vremena svakome od njih potrebno da izračuna rezultat. No, stvari nisu tako jednostavne. Pitanje koje se postavlja, za koje ćemo ulazne podatke izvršiti to mjerenje? Prisjetimo se jednog algoritma s kojim ste se već susreli ranije. Radi se o algoritmu koji u polju traži zadanu vrijednost. Algoritam će redom uspoređivati vrijednosti elementa polja sa zadanom vrijednošću. Ako pronađe element polja čija je vrijednost jednaka traženoj, vratit će indeks tog elementa polja, a ako ne pronađe takav element, vratit će minus 1. Kako minus 1 nije regularni indeks elementa polja, na taj će način algoritam poslati poruku da tražena vrijednost ne postoji u polju. Ovaj se algoritam naziva algoritam slijednog pretraživanja polja. Neka je, recimo, zadano polje od 5 elemenata koje sadrži vrijednosti 1, 2, 3, 4 i 5. Pitanje koje se postavlja je hoće li algoritam raditi jednako brzo kada se kao tražena vrijednost zada broj 1, 3, 5 ili 6? Neće. Vrijednost će 1 algoritam promaći već u prvom elementu. Za vrijednost 3 treba će izvršiti usporedbu tražene vrijednosti s 3 elementa polja. Kako bi pronašao vrijednost 5, treba će uspoređivati 5 elemenata polja. A za vrijednost 6 će usporediti sve elemente polja i neće je pronaći. Kako bismo zasigurno odredili koliko je dobar algoritam, trebamo uzeti slučaj koji je za njega najgori, odnosno slučaj za koji će mu trebati najviše vremena. Sljedeće je pitanje, hoće li algoritam raditi jednako brzo na svakom računalu? Neće. Različita računala imaju različitu brzinu procesora i algoritmima će na bržim računalima trebati manje vremena da izračunaju rezultat. Međutim, mi ne želimo odgovoriti na pitanje koliko je brzo naše računalo, nego koliko je brz naš algoritam. Zato želimo imati mjeru brzine algoritma koja neće ovisiti o brzini računala. Kako ćemo definirati takvu mjeru? Tako što nećemo mjeriti vrijeme, nego ćemo brojati operacije koje su algoritmu potrebne da izračuna rezultat. No, algoritam sadrži razne operacije. Koje ćemo operacije brojati i kako? Naravno, možemo brojati sve operacije. No isto tako, možemo brojati one operacije koje su ključne za algoritam. One koje su dobra mjera trajanja algoritma. Koja je to ključna operacija koja će za naš algoritam slijednog pretraživanja dobro odražavati njegovo trajanje? Ona čiji će se broj izvršavanja povećavati s trajanjem algoritma. To je operacija uspoređivanja vrijednosti elementa s traženim ključem.
Koliko će ovih uspoređivanja biti potrebno u najgorem slučaju? A koji je to zapravo najgori slučaj za ovaj algoritam? Kao što smo vidjeli iz prethodnog primjera, najgori je slučaj za slijedno pretraživanje kada tražena vrijednost ne postoji u polju. U tom će slučaju u našem primjeru biti potrebno 5 uspoređivanja. Kada računamo broj operacija koje algoritam treba izvršiti, ne želimo dobiti rezultat za neke specifične ulazne podatke, za jednu instancu problema. Želimo dobiti mjeru koja je primjenjiva na sve instance problema. Na broj će operacija algoritma u najgorem slučaju rasti s duljinom polja koje se pretražuje. Stoga se mjeri koliko će algoritam u najgorem slučaju operacija izvršiti kako bi pretražio polje od n elemenata. Drugačije to kažemo da tražimo broj operacija u najgorem slučaju za instancu problema duljine n. Algoritam će slijednog pretraživanja u najgorem slučaju za polje duljine n trebati n uspoređivanja vrijednosti elementa polja s traženom vrijednošću. Stoga kažemo da je vremenska složenost ovog algoritma O od n. Onotacija je način koji se uobičajeno koristi kako bi se opisala složenost nekog algoritma. Onotacija definirana je tako da ne mjeri točan broj operacija koje algoritam treba izvršiti da bi izračunao rezultat, nego povećanje broja potrebnih operacija u odnosu na povećanje duljine ulaza. Ovo znači da će vrijeme trajanja našeg algoritma slijednog pretraživanja rasti proporcionalno s povećanjem duljine polja koje se pretražuje. Za algoritme koji imaju složenost O od n, kažemo da imaju linearnu vremensku složenost. Daćemo još dva primjera kako biste bolje shvatili način na koji se određuje vremenska složenost algoritma i kako djeluje onotacija. Sljedeći algoritam je algoritam kojim se u zadanom polju traži najveća vrijednost. Ovaj algoritam na početku kao trenutnu najveću vrijednost uzima vrijednost elementa polja s indeksom 0. Nju zapisuje u varijablu m. Nakon toga uspoređuje preostale vrijednosti u polju s trenutnom najvećom vrijednošću, odnosno varijablom m. Ako neki element polja sadrži vrijednost veću od m, onda se vrijednost tog elementa zapisuje u varijablu m i ona postaje trenutno najveća vrijednost. Kada se na taj način obrade sve vrijednosti elemenata polja, varijabla će m sadržavati najveću vrijednost u polju. Ako potražimo koja bi to operacija u ovom algoritmu bila ključna, odnosno čiji bi broj izvršavanja dobro odražavao duljinu trajanja algoritma, vidimo da je to operacija uspoređivanja vrijednosti elementa polja s vrijednošću m. U ovom se algoritmu s m uspoređuju svi elementi polja osim elementa s indeksom 0. Dakle, imamo li polje s n elemenata, imat ćemo n-1 usporedbi. No, kao što je ranije rečeno, mi ne mjerimo točan broj operacija koje algoritam treba izvesti, nego samo povećanje broja operacija u odnosu na povećanje duljine ulaznih podataka. Stoga i za ovaj algoritam kažemo da ima vremensku složenost O od n. Na kraju, dajmo još jedan primjer usko vezano s prethodnim. Prikazani algoritam pronalazi najmanju i najveću vrijednost u polju. Kako bismo mogli istovremeno vratiti dvije cjelobrojne vrijednosti, definirat ćemo slog koji sadrži dvije komponente, malo m za najmanju i veliko m za najveću vrijednost. Taj ćemo slog staviti kao povratni tip podataka funkcije i na taj način omogućiti da funkcija istovremeno vrati dvije vrijednosti kao rezultat.
Slično kao i u prethodnom algoritmu, najprije se u obje varijable koje treba vratiti upiše vrijednost elementa polja s indeksom 0. Nakon toga preostali se elementi polja uspoređuju najprije s trenutno najmanjom, a nakon toga s trenutno najvećom vrijednošću. Ako element polja ima vrijednost manju od trenutno najmanje, njegova se vrijednost proglašava trenutno najmanje. Isto tako, ako element ima vrijednost veću od trenutno najveće, njegova se vrijednost proglašava trenutno najvećom. Na kraju, vraća se par cjelobrojnih vrijednosti koje predstavljaju najmanju i najveću vrijednost u polju. I za ovaj algoritam ključna operacija operacija uspoređivanja elementa polja. No u ovom se algoritmu vrijednost elementa polja uspoređuje i s trenutno najmanjom i s trenutno najvećom vrijednošću, pa je potrebno pri izračunu brojati obje ove usporedbe. Algoritam će napraviti n-1 usporedbu s trenutno najmanjom i n-1 s trenutno najvećom vrijednošću. To ukupno daje 2n-2 usporedbe. No kako mjerimo samo povećanje broja operacija s obzirom na povećanje duljine ulaza, i kod ovog će algoritma ovaj porast biti linearan. Stoga i on ima vremensku složenost O od n. Vidjeli smo tri algoritma za koje smo rekli da imaju vremensku složenost O od n. Iako je prvome broj ključnih operacija bio n, drugome n-1, a trećem 2n-2. Kako ćemo općenito odrediti složenost algoritma čiji je broj operacija recimo an plus b, pri čemu je n mjera duljine ulaza? Najprije, od svih članova izraza koji predstavlja broj operacija, uzmemo onaj član koji ima najveću potenciju od n. U našem primjeru to je član an. Nakon toga izuzmemo koeficijent koji u tom članu stoji uz potenciju broja n. Na taj način u našem primjeru dobivamo n, te kažemo da je složenost ovog algoritma O od n. Sljedećim ćemo algoritmom pokazati da nemaju svi algoritmi linearnu složenost. Ovaj algoritam također algoritam slijednog pretraživanja, ali ne u jednodimenzionalnom, nego u dvodimenzionalnom polju, odnosno matrici. Pri tome ćemo pretpostaviti da je matrica kvadratna, odnosno da ima obje dimenzije jednake. Želimo li pretražiti matricu, potrebno je pretražiti njezine elemente u svim recima i svim stupcima. Slično kao i u prethodnom primjeru, funkcija će morati vratiti dvije vrijednosti, broj retka i stupca u kojem se tražena vrijednost nalazi. Stoga ćemo opet definirati slog kako bismo omogućili istovremeno vraćanje dviju vrijednosti. U varijablu s, koju ćemo vratiti kao rezultat, stavit ćemo na početku vrijednosti -1, -1. U algoritmu imamo dvije ugnježdene petlje. Vanjska petlja će osigurati da pretražimo sve retke, a unutarnja da pretražimo sve stupce. Stoga brojači obje ove petlje poprimaju vrijednosti između 0 i n-1. Svaki se element matrice uspoređuje s traženom vrijednošću. Ako je vrijednost promatranog elementa matrice jednaka traženoj vrijednosti, u varijablu se s upisuju vrijednosti brojača i i j, odnosno redak i stupac u kojemu se tražena vrijednost nalazi. Nakon toga se varijabla s vraća kao rezultat funkcije, čime se ujedno prekida i daljnje izvođenje funkcije. U slučaju da tražena vrijednost nije nađena, funkcija neće završiti naredbom return koja se nalazi unutar selekcije. U tom će slučaju varijabla s još uvijek sadržavati vrijednosti -1, -1, koje će se vratiti kao rezultat posljednjom naredbom return u funkciji.
I u ovom je algoritmu, kao i u algoritmu slijednog pretraživanja jednodimenzionalnog polja, ključna operacija, operacija uspoređivanja elementa polja s traženom vrijednošću. Isto tako, i za ovaj je algoritam najgori slučaj kada se tražena vrijednost ne nalazi u polju. U tom će se slučaju vanjska petlja ovog algoritma izvesti n puta. U svakom će se koraku vanjske petlje unutarnja petlja izvršiti n puta. A u svakom će se koraku unutarnje petlje izvršiti jedno uspoređivanje. Stoga će broj uspoređivanja biti jednak broju koraka unutarnje petlje u jednom koraku vanjske umnoženom sa brojem koraka vanjske petlje, odnosno n puta n, što iznosi n na kvadrat. Stoga zaključujemo da je složenost ovog algoritma O od n na kvadrat, gdje je n dimenzija matrice. Za algoritme koje imaju složenost O od n na kvadrat, kažemo da imaju kvadratnu vremensku složenost. Zahvaljujem se na pozornosti i vjerujem da ćete uspješno savladati ovo ne tako jednostavno, ali iznimno zanimljivo gradivo.